građani, hrvatski građani, sve oporba što je rekla, su tri puta zaredom na parlamentarnim izborima ocijenili kao nedovoljan. Dakle, naši hrvatski građani oporbi ovakvoj kakva jest, koja laže, difamira, unosi, dakle, nemir, govori da je Hrvatska nikad gora, da smo mi totalitarna država, uspoređivati sa nedemokratskim režimima, jamči im sigurno jednu stvar, da će i po četvrti put dobiti negativnu ocjenu od hrvatskih građana. Međutim, oni nisu naučili lekciju na prethodna tri testa, pa nemam uopće iluzije da će naučiti na svemu ovome što, naravno, mogu izjavljivati demokratska država, ali svi mi možemo dovoljno procijeniti koliko je tko autentičan onome što